Dobar dan, postali ste vlasnik električnog kotla marke Technics. U ovom videu ćemo vam pokazati kako postaviti parametre u servisnom izborniku. Servisni izbornik je namijenjen za šire postavke načina rada kotla, provjeru njegovih operativnih parametara, spajanje dodatnih modula ili vraćanje na tvorničke postavke. Detalji slijede. Za ulazak u servisni izbornik trebate uključiti kotao pritiskom na gumb za uključivanje, nakon čega će pozadinsko osvjetljenje gumba promijeniti boju iz crvene u bijelu. Pristupamo servisnom izborniku. Da biste to učinili, postavite indikatore grijanja i tople vode na isključeni način rada. Pritisnite odgovarajuću ikonu. Konkretno u isključenom načinu rada trebala bi svijetliti 50%. Nakon toga, pritisnite i držite ikonu zupčanika 6 sekundi. Upravo ste pristupili servisnom izborniku. Na zaslonu se prikazuje P1 servisni način. Na ovoj razini izbornika možemo listati servisne parametre kotla pomoću strelica. Za ulazak u određeni parametar trebate pritisnuti gumb za isključivanje. Kada ponovno pritisnete isti gumb, kotao prihvaća i pamti trenutnu vrijednost koja je bila aktivna u trenutku pritiskanja gumba, a zatim se automatski vraća u način odabira servisnog parametra. U našem kotlu ih ima ukupno 11. Pogledajmo svaki od parametara detaljnije kako slijedi. Parametar P1 – forsirano aktiviranje pumpe. Vrijednost 0 označava da je pumpa isključena, dok vrijednost 1 označava da je uključena. Parametar P2 – položaj troputnog ventila. Vrijednost 0 označava da je troputni ventil isključen. Vrijednost 1 označava način tople vode, vrijednost 2 označava način grijanja. Važno! Kada je pumpa uključena, troputni ventil automatski se prebacuje na način opskrbe toplom vodom. Parametar P3 – indikacija protoka u litrama po minuti. Parametar P4 – ograničenje maksimalne snage kotla u načinu grijanja. Vrijednost 6 znači da snaga kotla nije ograničena, dakle 6 od 6. Vrijednost 5 znači da će 5 od 6 grijaćih elemenata nastaviti raditi. Minimalna vrijednost 1 znači da će raditi samo jedan grijaći element. Da biste izračunali odabranu snagu, podijelite ukupni kapacitet kotla sa 6 i pomnožite s 1. I to je minimalna moguća vrijednost u ovom parametru, a minimalna snaga potrebna za rad kotla. Parametar P5 – ograničenja maksimalnog kapaciteta kotla u načinu opskrbe toplom vodom. Slično prethodnom, može se kretati od 6 do 1. Parametar P6 – ograničenje kapaciteta kotla u načinu grijanja ili tople vode kada postoji signal prioritetni potrošač. Slično prethodnim parametrima, u ovom odjeljku biramo stupanj smanjenja snage kotla od vrijednosti 6, gdje snaga nije ograničena do vrijednosti 0, pri čemu je snaga potpuno ograničena. Parametar P7 – ograničenje maksimalne temperature nositelja topline tijekom načina grijanja. Odabrana vrijednost u rasponu od 30 do 80 ograničit će maksimalnu temperaturu u stupnjevima Celzijusa. Parametar P8 – ograničavanje maksimalne temperature vode u bojleru za neizravno grijanje. Odabrana vrijednost u rasponu od 30 do 60 ograničit će maksimalnu temperaturu u stupnjevima Celzijusa. Parametar P9 – ograničenje maksimalne temperature nositelja topline za način opskrbe toplom vodom. Odabrana vrijednost u rasponu od 30 do 80 ograničit će temperaturu u stupnjevima Celzijusa. Parametar P10 – tvornički reset. Vrijednost 0 znači da ćemo samo izaći iz servisnog izbornika. Vrijednost 1 znači da će se izvršiti tvornički reset i izaći ćemo iz servisnog izbornika.
Parametar P11, resetiranje Wi-Fi postavki na tvorničke postavke. Kao i prethodni parametar, izaći ćemo iz servisnog izbornika u svakom slučaju. Odabir vrijednosti 0 jednostavno će izaći. Odabir 1 izlazi i resetira na tvorničke postavke.